Dobro jutro svima. Poštovani premijeru, poštovani ministre, državni tajniče, svi koji su u ministarstvima, kolegice i kolege, Matica, sindikat i dobrodošli, dragi novinari. Ovo je treći puta da potpisujemo sporazum sa Vladom Republike Hrvatske vezano za naše umirovljenike i vezano za ono što smo do sada činili i učinili i isto tako ono što ćemo učiniti u sljedećem mandatu. Sigurna sam da smo kroz ova dva mandata bili jako uspješni, ali i sigurna sam da imamo još jako puno posla. Jako dobro znamo da nam je od prošle godine nešto ostalo i to ćemo, kad se formira Nacionalno vijeće, nadoknaditi sigurno i nadam se do kraja ove godine to riješiti. Ja gledam sad u ministra. Isto tako, ovom prilikom zaista želim zahvaliti nadležnim ministarstvima, na čelu sa Ministarstvom mirovinskog. Kad ja često kažem, jer se volim našaliti, kako vi nas više možete trpiti, jel točno? Jer zaista, toliko su nam uvijek bili, što god je trebalo, nikad nisu rekli ne može. I kad nije moglo, onda su nam na lijepi način dali priliku da sami istražujemo, evo, sa sindikatom i sa Jasnom, nas dvije zajedno, uvijek smo bili istraživači, jel točno? I dali su nam tu priliku i nikad ju nisu nama rekli ni jednu riječ, ako to je bilo onako kako su nam oni rekli. Dakle, suradnja je bila jako dobra i sigurna sam da će ta suradnja biti i nadalje dobra. I jako mi je drago što mi ovdje imamo danas potpisivanje trećeg sporazuma, na čelu sa našim premijerom potpisujemo sporazum i jako mi je drago da ćemo nastaviti gdje smo stali i da imamo još jako puno posla i da ćemo taj posao opet kao savjetodavno tijelo vlade itekako znati dobro završiti i uvijek se dogovarati kao partneri. Stoga ja ovdje još jednom kažem da nakon potpisivanja sporazuma mi ćemo jako brzo krenuti raditi, radit ćemo opet puno i najviše za naše umirovljenike, jer oni su to zaslužili. Oni su oni koji su ovo sve nama dali i ostavili i stvorili, a mi iz poštovanja prema njima moramo to korak po korak na neki način osiguravati. To su njihove mirovine, ali nisu samo mirovine. Tu imamo jako puno van institucijskih oblika skrbi koji su jako bitni i jako važni i na koje ćemo sada u ovom sljedećih 4 godine imati, željeti puno više unaprijediti i taj dio. Stoga, gledam da me Jasna gleda, da čestitam Međunarodni dan starijih osoba našim umirovljenicima i umirovljenicima i to ne mora biti jedan dan, nego ćemo nastojati da ove 4 godine svaki dan bude njihov dan. Hvala vam lijepa.